Dobar dan i dobrodošli u emisiju Društvena mreža. Danas ćemo govoriti o pčelama. Kada bi nestale pčele, čovječanstvo bi izumrlo za samo 4 godine, rekao je to Albert Einstein. S obzirom na to da oprašuju čak 80% biljnih kultura, jasna je važnost njihove uloge u našem životu. Pčele su oduvijek fascinirale ljudski rod. Tako su, na primjer, Egipćani mislili da su pčele nastale iz suza boga sunca. A Grci su pak govorili da su pčele čuvale Zeusa dok je bio mali i hranile ga medom. Vjerojatno nema onoga tko nije konzumirao med, propolis ili pak matičnu mliječ. Od davnina se koristi i pčelinji vosak, a u novije vrijeme pčele postaju korisne i u pronalaženju mirskih polja. Lete brzinom do 24 km na sat i krilima zamahnu skoro 12.000 puta u minuti, zbog čega i čujemo onaj zvuk zujanja. Ovih dana ih ne možete čuti jer zimu provode mirujući u košnicama. No, nažalost, u nekim dijelovima Kine više ih uopće ne mogu čuti, jer zbog velikog zagađenja pčele tamo više ne obitavaju. A oprašivanje se vrši ručno, pomoću pera i skupljenog peluda. Čeka li nas takva budućnost bez pčela? Imamo li ikakvu budućnost bez pčela? Stručnjaci koje smo vidjeli i čuli u dokumentarnom filmu dobro su poznati našem današnjem gostu jer s njima je surađivao i dok se stručno usavršavao proputovao veliki dio svijeta tragom pčela, rekli bismo. Doktor veterinarske medicine Zlatko Tomljanović iz Poljoprivredno-savjetodavne službe. Drago mi je da ste došli. Pozdrav vama i gledateljima. Hvala na pozivu. Mnogo je vrsta pčela. Mi laici to ne možemo ni zamisliti. Koja pčela obitava kod nas? Kako su podijeljene? Kad kažemo mnogo, mislimo na nekih 25.000 vrsta koje su sada identificirane. Smatra se da se još sigurno postoji negdje oko 6 do 7.000. 4 su ovako najznačajnije. 3 žive vrste u jugoistočnoj Aziji koje nisu prikladne za suvremeno komercijalno pčelarenje. A ova jedna je pčela medarica, Apis mellifera, koja se opet dijeli na određene pasmine koje nastanjuju područje Europe, pa imamo talijansku, imamo jednu kafkasku, geografski su uvjetovane. Na našem području upravo obitava jedna od najboljih pasmina, to je krajinska, i u srednjoj Europi jedna srednjoevropska tamna pasmina. Zbog čega je važno da su one baš na tim mikrolokacijama i da ih se ne seli na neke druge, pogotovo jako udaljene? Nesporno je dokazano da ti lokalni genotipovi ostvaruju najbolje prinose i najbolje se razvijaju u toj svojoj mikrolokaciji. Stoga bilo kakvo neko veliko selenje, recimo sa područja, ajmo reći, Sicilije, recimo, ili iz Grčke u sjevernu Njemačku, takve matice, takvi genotipovi sigurno neće dati dobro potomstvo, odnosno neće biti produktivni u onom smislu kao što bi mogli tamo neki lokalni genotipovi ostvariti bolje prihode. Najveći dio dokumentarnog filma bio je zapravo posvećen nametniku koji uništava pčele, Varroa destructor. Je li to isti koji ugrožava i našu pčelu koja obitava u Hrvatskoj ili postoji više njih, a o ovome se najviše možda govori? Nažalost, da. Film je zaista sjajan. Ja znam Denisa i privatno, kao i ove ostale momke. Ono što bi valjalo reći da, nažalost, mi imamo problem sa tom, ajmo reći, parazitom, nametnikom, Varroom destructor, nekih već gotovo 30-ak i više godina. On je prvi put došao na naše područje 1978. godine, pa se poslije raširio. Borimo se s njim. Imamo, ajmo reći, dobre razvijene programe u sklopu Uprave za veterinarstvo, programe kontrole i suzbijanja varoze. Naši pčelari su upućeni preko smjernica dobre pčelarske prakse i dobre veterinarsko-pčelarske prakse u pčelinjaku kako i na koji način kontrolirati i suzbijati varozu. Navikli smo se s tim boriti. Možda neke stvari nisu točne u ovom filmu. Postoji čak i u Europi neka područja koja su slobodna od varoze, primjerice sjever Norveške ili recimo neke kotline u području Francuske, ali one nisu toliko atraktivne poput recimo Australije. I cijela Europa, kao i veći dio Amerike, se uspješno bori sa varozom na različite načine. Spomenuli ste 78. kad se ona pojavila kod nas. Da smo tad izbjegli korištenje akaricida i da smo pustili da se pčele same izbore, što bi značilo da jedan dio njih ugine, a drugi ostane živ, što bi se u teoriji dogodilo? Bili one bile jače, pa bi se To je uvijek ona priča da nas u veterini, odnosno u stočarstvu, zanima produktivno zdravlje za razliku od humane medicine, zdravlje spamo zbog zdravlja. Nisam siguran da bi to mogli napraviti u tom. To je bila, vjerovatno tada bi bila jedna velika
strateška odluka. Ali činjenica je da danas čak i neke naše pčele, neke naše pčelinje zajednice i u Hrvatskoj i Europi pokazuju jednu otpornost prema varozi. Upravo se sad i osniva jedna takozvana radna skupina Task Force na nivou svijeta gdje će biti uključeni hrvatski znanstvenici da pronalazimo nove neke alate i metode da još pomognemo pčelarima upravo u borbi protiv te opakog nametnika, jer taj nametnik upravo nije samo nametnik zbog sebe koji uništava pčelinju zajednicu, nego širi različite bakterije, različite viruse i tome težimo da razvijemo taj network, međusobnu suradnju i da pokušamo, evo vidite što je Denis rekao, dr. Anderson, da učinimo, smatra se da bi možda mogli kroz jedno 15 godina napraviti varovu neplodnom i na taj način spriječiti stavljanje različitih preparata u košnice. Kad već spominjete preparate, ja kao laik i konzument meda se onda uvijek pitam je li taj akaricid, dakle to čime tretirate pčele, nešto što može onda posredno doći do meda koji ja konzumiram? Na koji način uspijete držati tu vagu u idealnoj poziciji da, dakle, nema utjecaja na proizvod pčele? Nesporno, građani mogu biti zaista mirni. To su sve odobreni preparati od strane Uprave za veterinarstvo i od strane Republike Hrvatske, Ministarstva poljoprivrede i razumljivo Europske komisije. Pčelari su upućeni preko različitih smjernica i upravo tog programa kontrole i suzbijanja varoze da se to mora koristiti nakon što se med izvrca. Ti preparati su svi odobreni, tako da mogućnost da taj akaricid zaostane u medu ili u nekim proizvodima je gotovo nikakva. Spomenuli ste Svjetsku pčelarsku organizaciju, aktivni ste u njoj, redovito se susrećete na kongresima i konferencijama i simpozijima. Pa kad bismo uspoređivali našu malu hrvatsku pčelinju zajednicu sa recimo nekakvom svjetskom, američkom, australskom, jesu li naše pčele u povoljnijem položaju, čisto gledajući s obzirom na mikroklimu, na zaštićenost, na možda manji postotak uginuća pčela? Jesu li zdravije? Brinemo li bolje o njima? Ajmo ovako, mi imamo tu sreću da smo najbolje pasmine u svijetu. Dobro. Slovenija, Hrvatska i ovaj jugoistočni dio Balkanskog poluotoka, cijelo Podunavlje. Dobro smo pozicionirani ako gledamo Hrvatsku. Surađujemo sa mnogim znanstvenicima. Možda nemamo institut kao što ima, pčelarski institut kao što imaju kolege u Njemačkoj ili u Australiji, ali smo dobro pozicionirani što se tiče na fakultetima, od veterinarskog fakulteta, od agronomskog fakulteta u Zagrebu ili poljoprivrednog u Osijeku, PMF-a ili prehrambeno-tehnologije koje pokrivaju različite područje pčelarstva. Tu je apsolutno još i Hrvatski pčelarski savez i moja institucija Poljoprivredno-savjetodavna služba gdje svi zajedno djelujemo na promicanju pčelarstva u smislu zaštite pčele kao jedne važnog čimbenika u održavanju ekološke ravnoteže u biocenozi, a na taj način odmah senzibiliziramo javnost, odnosno građanstvo, na povećanu potrošnju i konzumaciju, drugim riječima, meda i ostalih pčelinjih proizvoda. Vidjeli smo u dokumentarnom filmu, vrlo vjerojatno je to bio slučaj 78. na našim područjima. Čovjek je taj koji se svojim miješanjem zapravo prouzročio zarazu pčela. Koliko divlja pčela može prenijeti zarazu ove ili neke druge vrste, a koliko smo mi tu prevagnuli? Patofizioloških procesa u košnici, razvoj bolesti, prisutnost nekih nametnika, patogena, mikroorganizama i možda ponekad i pčelarskih pogrešaka u tehnologiji, nažalost sa više prisutnih pesticida. Suvremena poljoprivredna proizvodnja se de facto oslanja na navodnjavanju, na umjetnim gnojivima, na pesticidima i na oprašivanju. A s druge strane imate opet suvremenu pčelarsku proizvodnju koja baš ne ide u skladu sa tim. Tako da treba probati razviti neki suživot, da svi budu zadovoljni, što je ponekad jako teško. Da, jer kad gledamo, kako ste spomenuli suživot, kad gledamo suživot ljudskog roda i pčelinjeg, pčela nam donosi samo dobrobit, a mi njoj, nažalost, često i odmažemo. Transportima na daleke udaljenosti često znamo, a i da nismo toga svjesni, prenijeti i nekakvu bolest. Znaju li fitosanitarni inspektori prepoznati, recimo, kad dolazi nekakva pošiljka pčela, ako dolazi u Hrvatsku, ili ako slučajno neke pčele dođu s nekom pošiljkom nečeg drugog, znaju li oni prepoznati što je zaražena, što ne zaražena pčela?
To je zaista izvrsno pitanje. Hvala što ste to postavili. Pitanje, naime, činjenica je da smo mi ulaskom u Europsku uniju još postali otvorenija zemlja, posebice interesantna zemlja za naše luke. Definitivno ćemo mi možda u okviru i moje poljoprivredno savjetodavne službe u suradnji s ostalim institucijama koje se bave sa pčelarstvom pokušati napraviti neke radionice s našim fitosanitarnim inspektorima i ukazati na mogućnost dolaska divljih vrsta pčela koje na sebi mogu prenijeti različite nametnike, tropske nametnike, koji možda ne bi uzrokovali tako velike gubitke, pomore, ali bi sigurno nanijeli neke štete. Također, da ih možda upozorimo da nametnici, posebice iz južnog subsaharskog dijela Afrike, mogu doći sa bananama, sa različitim voćem, kao što se dogodilo recimo u Australiji. Činjenica je, Denis Anderson je pričao da nema varoje u Australiji, ali ima jedne druge, takozvane netumide, koja je tropski parazit došao isto tako u Australiju i proširio se u Ameriku i nanosi velike štete tamošnjem suvremenom pčelarstvu. Jesu li svi nametnici poznati? Ili vas uspije u znanstvenim krugovima, u laboratorijima iznenaditi nešto novo? Uvijek. Uvijek nas iznenadi nešto novo. Jesu li to onda mutacije postojećih ili zaista nešto? Apsolutno. Mi smo sad bili na jednom velikom 43. svjetskom pčelarskom kongresu u Ukrajini, gdje je predsjednik Francuz, jedan divan čovjek, Gilles Ratier, rekao izvrsnu stvar da se mijenjaju kliničke slike pojedinih pčelinjih bolesti. Ono što je prije 6-7 godina bilo gotovo više uopće ne vrijedi. Imamo neke nove priče, nove kliničke slike s kojima se moramo jednostavno boriti, obrazovati pčelare, obrazovati kolege veterinare, agronome, sve partnere koji su involvirani u pčelarstvo, kako bi mogli to prebroditi. Pčele su interesantne. One su tu još od vjerovatno doba dinosaurusa, 50 milijuna godina. Mi smo u ovakvom misaonom, ponekad čudnovatom obliku jako kratko i uopće ne sumnjam da će one preživjeti i one su majstorice u prilagodbi. Ali im treba pomoć. Ja uvijek volim reći, ako postavite 101 pitanje o pčelama, moći ćete dati odgovor na 100, jer ono jedno uvijek ostaje u zraku, jer koliko god mi misli da znamo, nažalost ne znamo još mnogo toga o pčelama. Mnogi žele saznati, 40% porasta broja ljudi koji se počinju baviti pčelarstvom je zaista fascinantan podatak u Hrvatskoj. No, to je s druge strane i dvosjekli mač. Znaju li svi ti ljudi koji imaju veliku želju baviti se pčelarstvom, što to zapravo znači? Činjenica je da mi imamo sad unazad 2-3 godine 30 do 40% porasta pčelara. Sad ih je trenutno u Hrvatskom pčelarskom savezu negdje oko 10.000. Oko pola milijuna košnica imamo. Uvijek će postojati ljudi koji nažalost misle da je dovoljno gurnut pipu u košnicu i da curi med. Nažalost to nije tako. Međutim, to opet nije neka visoka znanost ili, ne znam, transplantacija bubrega ili poslati ljude na Mars, nego ipak jedna normalna grana stočarstva ili poljoprivrede koja traži poštivanje nekih određenih zakonitosti i mi već nakon nekoliko godina možemo biti uspješni i dobri pčelari. To je rješenje koje je potrebno da pčelari novopečeni osvoje. Razumljivo da u tu cijeloj priči punu ulogu ima i Hrvatski pčelarski savez i Poljoprivredno savjetodavna služba sa nizom serija radionica, edukacija, predavanja. Imamo 7 pčelarskih međunarodnih sajmova samo u Hrvatskoj u roku 6 mjeseci. Čak evo i u okviru pučkih otvorenih učilišta postoji program edukacije za pčelara koji se čak i upisuju u radnu knjižicu. Dakle, sa mnogo različitih područja pomažemo novopečenim pčelarima da to shvate na jedan drugačiji način i da rezultati budu brzi i željeni i očekivani. Koliko danas u Hrvatskoj postoji pčelara, pčelarskih udruga? Koliko ljudi se time bavi, barem ono zapisano na papiru? Vjerojatno postoji neki koji to rade ovako sebi za želju, a da ljudi ne znaju. Pa ono što je, dakle, u Hrvatskoj ima negdje oko 160 pčelarskih društava lokalnih. Imamo jednu krovnu asocijaciju, Hrvatski pčelarski savez, koja jako dobro funkcionira. Ovdje zaista moram pohvaliti, vjerovatno i u suradnji sa mojom službom savjetodavnom, mi smo bili prvi od bilo kojeg oblika poljoprivrede ili stočarstva koja je ispunila sve uvjete za ulazak u Europsku uniju. Dobro smo se pozicionirali. Sa tih 160 pčelarskih udruga, sa krovnim pčelarskim savezom, sa još 10-ak, čak i možda i više županijskih pčelarskih saveza, sa dobrom znanstvenom bazom, spremno čekamo
i ne čekamo, nego smo spremno ušli u Europsku uniju i sve ostale izazove suvremenog pčelarenja. Znači to je negdje 10.000 pčelara minimalno? 10.000 pčelara, što se smatra po evidenciji, a vjerovatno još negdje 2 do 3.000 je izvan. Imamo veliki porast. Interesantno da je porast nastao i u cijeloj Europi, čak i u cijeloj regiji. Negdje Švedska i recimo Sjeverna Njemačka su porasli broj pčelara, ali tamo ipak više sociološki gledano zanimljiva priča da pčelari ulaze u pčelarstvo i sa jednom ili dvije košnice i to ostaje duži niz godina zbog brige o okolišu, a kod nas je osim brige za okoliš uključena ipak i ekonomska dobit. Da, mogli bismo reći da je njima prioritet ekološki, a kod nas ekonomski. Ajde. U čemu novi pčelar najčešće pogriješi? Je li točno da sada ako uzmemo odjednom 10 ili 20 ili 50 pčelinjih zajednica, odmah brzo mogu dobiti nekakvu financijsku korist od toga, proizvodeći med, ili ipak to baš nije samo tako? Nije, nažalost nije. Kao i svemu treba ići određen polako. Treba da pravi dobre temelje, a onda možeš zidati nebo do neba, kao što kažu. Treba krenuti sa manjim brojem košnica, 5 do 10 i onda nakon 1, 2, 3 pčelarske sezone vrlo brzo se postanete familijarni sa tehnologijom, sa zahvatima koje morate raditi, s različitim programima kontrole i suzbijanja određenih pčelinjih bolesti i postajete uspješan i dobar pčelar. Ono što je također na neki način novo i vrlo zanimljivo jest urbano pčelarstvo. Dakle, postoje neki primjeri gdje u velikim gradovima, a isto tako i u Hrvatskoj, ima primjera košnica usred grada, na krovu zgrade ili negdje u blizini. S tim treba biti oprezan. Nesporno. Trenutno je sad na nivou grada Zagreba zavrtila se jedna priča urbanog pčelarstva. To je u osnovi jako dobra ideja. Međutim, treba apsolutno postaviti to na dobrim nogama, da spriječimo bilo kakvu ugrozu ljudi. Znamo, nažalost, da je sigurno 2 do 3% građana Republike Hrvatske smrtno alergično na ubod pčele u obliku anafilaksije koja može rezultirati, nažalost, sa smrtnim ishodom. Stoga, svaka ta ideja bi bila izvanredna s obzirom na populaciju što se tiče senzibilizacije javnosti na ekologiju i na pčelinje proizvode. Treba dobro postaviti to da zaštitimo stanovništvo. Bilo bi dobro jako sa znanstveno-stručne strane da vidimo što se događa sa tim pčelama u gradu, jer pčele zaista postoje u gradu. Njihov bi med sigurno bio drugčiji. Bilo bi jako dobro zanimljivo istražiti šta se događa. Da li su oni indikatori nekog zagađenja? Kakav je konačno zrak? Jer pčele su fantastični indikatori. Postoje to zaista u svijetu da se stavlja na velike neke institucije, velike muzeje. Mi ne bježimo od toga i de facto sada smo u razvoju tog urbanog pčelarstva. Biće još nekoliko radionica. Ideja je fantastična, ali trebaju dobro razraditi, uzeti sve parametre, da ne dođe do kontraefekta, pa neku dobru ideju upropastiti. Evo sad pri samom kraju emisije nekoliko zanimljivosti, a vi onda objasnite kratko. Da bi pčele bile zdrave i snažne, pelud mora biti raznolika. Jasno. Dakle, ne samo jedna kultura. Jasno, to je problem upravo kod kolega u Kaliforniji koji proizvode 80% svjetske proizvodnje badema i pčelari tamo sele i nažalost skupljaju jedan pelud monokulture, a pčele traže miješani pelud. Pčela ne spava zimski san, ali ono što radi u košnici tijekom zime. Miruje u obliku klupka. Jedan dio klupka pčela iz vanjskog dijela klupka ulaze unutra, griju se, ove iznutra izlaze van, pa se opet griju i tako dalje. Podržavaju i održavaju jedne druge. Kad pčela nanjuši, otkrije nekakav izvor nektara, koliko god on 100 metara bio udaljen od košnice i vrati se u svoju matičnu košnicu, kako to objasni drugim pčelama? Pazite, za to je dobio čovjek Nobelovu nagradu 1973. godine, Carl von Frisch, jedan od vodećih etologa. Ono što je interesantno, da 40 godina je on to proučavao, 1973. je dobio Nobelovu nagradu, a 2005. je konačno tek došla službena potvrda. Međusobno se sporazumijevaju sa plesovima pčela, bilo u obliku kruga, bilo u obliku spljoštene osmice i zaista
prenose informacije i to je ono što nas sa znanstveno-stručne strane strahovito intrigira, koliko još ima mnogo toga što nam pčele žele poručiti, a još nemamo takvu tehniku i razmišljanje i metodologiju da shvatimo što nam one žele kazati. I iako im je mozak vrlo majušan, poput zrna sezama, vrlo su mudre i pametne. Ne rode se, da tako laički kažem, sa znanjem kako se prave med, nego to mlade pčelice uče od onih starijih. I još je mnogo zanimljivosti o pčelama koje sigurno niste znali. Potražite sve o njima. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Zaista je bilo zanimljivo i poučno. A vama, dragi gledatelji, poruka da nam se možete javiti i nakon emisije na naš mail društvena.mreza@hrt.hr ili nas posjetiti na našoj Facebook stranici. Vidimo se sljedeći tjedan. U ponedjeljak je s vama kolegica Anita Hrstić i govorit će o temama treće životne dobi. Doviđenja.